Uh, koja nas očekuje u Kataru. Hrvatska, Makedonija, uh, Austrija, Tunis, Iran, BH, skupina B, prva utakmica protiv Austrije, ali prije nego što mi idemo uh, u ovu lijepu zemlju, m, nadam se da će tamo biti lijepo ugodno, temperatura je sjajna. Kako teku pripreme? Sve u redu. Pa, prije svega se zahvaljujem na vašem pozivu, iskoristio sam priliku da dođem. da čestitam svim vašim gledateljima i svim ostalim našim dragim ljudima sretnu i uspješnu novu godinu. Gledajte, pripreme teku po planu. Uh -huh. Dosta se naporno radi i radit će se. Imamo dvije kontrolne utakmice sa reprezentacijom Srbije. Ovim putem se uistinu moram zahvaliti jer sam izišli u susret. Moram reći da smo prije njih dogovorili utakmice, već bili sa Mađarskom, međutim iz koje kakvih okolnosti Mađarsu nam ajmo reći na jedan nekorektan način, ovaj, nakon potpisivanja ugovora i, i potvrde da ćemo igrati s njima, e, dobili su novog izbornika i odgodili su to našu, na, mm -hmm. našu akciju, našu utakmicu. I bili smo u jednoj jako nezgodnoj situaciji. Evo, zahvaljujem se stvarno reprezentaciji Srbije koja nam je izišla u susret i ne znam kako je bilo da, da nije, nije njih. Ajde prije kratko predaha za reklame, samo, a naravno ićemo prema mislima prema svjetskom prvenstvu, kakva je bila 2014. Pa ja mogu reći da je bila, da je bila uspješna europsko prvenstvo u, u Danskoj. Mislim da, da, nam je falilo malo da uđemo u finale. Nije se se to je uvijek tako. Kad dođete do polufinala, onda mm -hmm. ovisite o jednoj lopti. Dosta, dosta su igrači bili istrpljeni. Imali smo tu prigodu da, da odemo na, na tri, četiri više pogodaka prednosti protivnik nam to nije dozvolio. Izgubili smo utakmicu. Jako teško je bilo vratiti, motivirati i igrači jer su se stvarno u svakom pogledu ovaj, ispraznili, potrošili i naišli smo na jednu eh, dobru u tom trenutku, više motiviranu reprezentaciju, više reprezentaciju koja je htjela možda u tom trenutku, Uh, ekipa, reprezentacija koja je imala i više vremena za oporavak Španjolsku i izgubili smo jedan razke i ostali smo bez odliša, ali bez obzira 11. 12. godinu mi smo u kontinuitetu. Samo nismo bili na, na, tri, takmičenja, na tri takmičenja, nismo bili u završnici. Mislim da pogledom na to mislim da moramo biti zadovoljni. Kvalifikacije uh, su prošle onako kako smo svi htjeli. Sve pobjede imamo i to je to. Skupina B, Hrvatska, Makedonija, Austrija, Tunis, Iran, BiH. Što je određeno kao cilj na svjetskom prvenstvu i što bi smatrali uspjehom, a što ne? Pa gledajte, prije svega mi smo odredili, prije, nakon Londona, mi smo odredili naš primarni i glavni cilj. To je plasman olimpijske igre. Mm -hmm. I mi ćemo sve, sve tešiti tome. Prema tome, ovaj, prva utakmica očekuje nas protiv Austrije i sve su misli usmjerene na tu utakmicu. Znači idemo stepencu po stepencu. Kad ostvarimo taj prvi cilj, onda ćemo zadati sebi drugi, drugi, cilj. drugi cilj. Znači nema ono sad ja hoću biti recimo polufinale i onda ću u polufinalu maznim toga, pa ću ja finale, nego ono, prvo ću u Austriju. A onda ću znati nakon Austrije ti reći kakav mi je drugi cilj. Pa gledajte, danas je u svjetskom rukometu desetak, dvanest reprezentacija koje stvarno može svak, svakoga pobijediti i mislim da bi bilo i bahato od mene uh -huh. i mojih igrača i prepotentno da tako razmišljamo. Neuzbitno. Na tome idemo da. stepencu po stepencu. Želimo dati sve od sebe u svakoj utakmici. Da li će to biti dovoljno za pobjedu, pozitivan rezultat, to ćemo vidjeti. Dobro, ali znamo da Hrvatska broji već deset godina od posljednjeg zlata u rukometu. Što ste naučili iz posljednja četiri polufinala? I možemo li mi na kraju kraja premositi tu sad psihološku barijeru, ako ona uopće postoji? Zašto, zašto pričamo o psihološkoj barijeri? Uh -huh. Možemo pričati o kvaliteti protivnika. Prema tome, ovaj, u datom trenutku, rekao sam u uvodnom dijelu, kad uđete u završnicu, ovisite o jednoj lopti, o jednom raspoloženom igraču, uh -huh. vrataru ili, ili bilo čemu. Prema tome, ovaj... Uh, mislim da smo mi u cijeloj priči uh, zadnjih 10 dvanaest godina uh, postali malo razmaženi i ne znamo cijeniti, cijeniti ovaj, takve uh, rezultate. Rekao sam u Londonu već i sad ću ovdje svima ponoviti, uh, ne želim da bude, bude to istina, ali uh, slavit ćemo sportaše koji se plasiraju na olimpijske igre i na takmičenja. Prema tome, Gospodin Mateša je prije mene ovdje govorio o financiranju sporta, o problema u sportu. Svi gledamo u jednom je pravcu, to je da se uzme, uzme samo odličje medalja i to je dva, tri dana, idemo dalje. Prema tome mi trebamo riješiti glavne probleme, sportaši nisu problem. Problem je ono što sportaši tišti, to je financiranje sporta i ne bih, ne bih volio da, da sport krene u onome pravcu u kome se čini da ide. Nije Dobar. dobro. A to je? Pa nije dobro. Nema se financiranja, klubovi uh, su na izisaju, životare, a rezultati se i dalje i dalje traže od sportaša. Ono što me veseli, to je jedan prijedlog gospodina Mateše koji je iznio da se sport treba pripojiti jednome turizmu. Uh, turizmu. I mislim da je to jako, jako jedna uh, zamišljena uh, ideja mm -hmm. samo se to treba ostvariti jer kad jedan sportaš pozove e, određene e, goste da tako dođu ljetovati ili da budu gosti u našoj firem, zemlji, zemlji mislim da, da nema većega promotora od, od sportaša prema tome bez obzira u, uz dužno poštovanje sviju ministara sviju političara mislim da smo mi sportaši iznad u njih